Dobrodošli u vođenu meditaciju kojom želimo da otključate svoj puni potencijal. Udobno se smjestite, sjedite ili lezite. Lagano zatvorite oči. Sljedećih nekoliko minuta se povežite sa prirodnim tokom svog daha. Postanite svjesni svog daha dok ulazi u vaše nozdrve i putuje niz vaše tijelo. Dok izdišete, dozvolite svom tijelu da otpusti bilo kakvu napetost koja se možda tu nalazi. Fokusirajte se na prostor ispred vaših zatvorenih očiju. Zagledajte se u taj prostor i osmotrite šta tu možete da vidite. Možda vidite samo tamu, a možda vidite boje, oblike, čak i slike. Bez ikakvog nastojanja da promijenite to što vidite, jednostavno osmotrite taj prostor. Sada svjesno očistite taj prostor i u njemu zamislite svjetlost. Svjesno se fokusirajte na tu svjetlost i zamislite da joj se polako približavate. Kako joj se približavate, uviđate da ta svjetlost isijava iz djelimično zatvorenih vrata. Rasipa se sa ivica vrata, pokušavajući da se dodatno raširi. Iza ovih vrata nalazi se sve ono za što ste vi sposobni, sav vaš unutrašnji potencijal. Svjetlost isijava najbolje što može, ali sada je vrijeme da skroz otvorite ta vrata i da dozvolite sebi da živite svoj puni potencijal. Kako zakoračite naprijed i otvorite vrata, sva vaša unutrašnja snaga, odlučnost i mogućnosti izlete napolje i zauzmu prostor u vašem umu. Osjetite kako se šire vašim umom i teku kroz cijelo tijelo. Obasjani ste potencijalom i mogućnostima. Jaka ste, sposobna, kreativna i inteligentna osoba koja je sposobna da ostvari velike, fenomenalne stvari. A sada
nekoliko trenutaka posvetite onome čemu težite, svojim snovima. Zamislite sve te želje i ciljeve koje želite da ostvarite. Razmislite o tome šta vam treba da ih ostvarite. I znajte da vi imate potencijal da ostvarite bilo šta na šta se fokusirate i čemu se posvetite. Ponovite u sebi: sposobna sam, sposoban sam da ostvarim svoje snove. Imam potencijal da ostvarim velike, fenomenalne stvari. Jaka sam i sposobna osoba. Otključala sam svoj potencijal, oslobodila sam ga. Osjetite kako energija vašeg potencijala i svega onoga za što ste sposobni teče kroz vas, poput životne snage koja treperi, a koja je povezana sa vašim istinitim, izvornim ja. Ponovo vratite svoju pažnju na disanje. Svjesno dišite još dublje. Sada postanite svjesni svog okruženja. I onda, kada budete spremni, nježno otvorite oči.